Dakle, ja sam u svojoj izjavi jučer u Ukrajini na novinarsko pitanje jasno odgovorio da je to jedan od materijalnih resursa kojima će vlada oduprijeti obranu Ukrajine u odnosu na agresora. I isto tako sam rekao da je vlada od početka davala jednu političku, ali isto tako i materijalnu, tehničku podršku, pa da je ovo jedan od resursa koje vlada ima u svojim odlukama. I to je ono što smo mi do sada komunicirali u medijima. S obzirom na klasificiranost naših podataka, nikada nismo komentirali niti broj, niti izvršenje i to ću morati sada učiniti s obzirom da je poštovao zakon. Jučer ste rekli uskoro. Koliko je to uskoro? Uskoro je jedan trenutak koji ja vjerujem da će se dogoditi. Ono što je sigurno da takav materijalni resurs ne može otići iz Republike Hrvatske, a da se o tome ne zna. I sigurno će javnost biti obaviještena na vrijeme kad se to dogodi, ali naravno to postoji jedan i sigurnosni aspekt o kojemu razmišljamo i kojem smo razmišljali kod provođenja svih dosadašnjih odluka koje su odnosili na pomoć Ukrajini. Popravni bio prije više od 30 godina. Ono što je temat bio sadržaj je bio jasan, to je pomoć Ukrajini. Isto tako je bilo jasno da razumijevanje Republike Hrvatske s obzirom da je prošla domovinski rat s onim što se Ukrajina nalazi u ovom trenutku, odnosno što prolazi, isto tako davanje podrške, jer znamo i cijenimo kako je nama bilo kad smo imali naše saveznike i partnere i pomoć koju ćemo pružati u buduće mogla se već i napraviti, međutim nije, jer ste imali aktere u Republici Hrvatskoj, imate još uvijek koji unutar što traje na tlu Ukrajine godinu dana, ne daje jasnu podršku. Konkretno govorimo o vojnoj pomoći EUMAM, konkretno govorimo o tome da smo kao jednu od naših vježbi koje smo trebali raditi sa našim saveznicima partnera upravo nosila na razminiranje i da bi takav jedan pravac već bio itekako obučen dovoljan broj ljudi. Smisao je bilo treniranje trenera da se prenese znanja koje je sa Hrvatske vojske na grupu. Ono što ćemo danas raditi, i to je bio zaključak sa našim ministrom Reznikovom, to je da sa ministrom Reznikovom Ukrajine da jednostavno ćemo razgovarati na koji način to provoditi dalje, obuku, na koji način prenesti znanje, jer vidimo da to Ukrajini potrebno. Naravno, tu su bile još i govora vezano za rehabilitaciju veterana. Znamo da je to isto tema koja je u Hrvatskoj aktualna još uvijek i da Ministarstvo hrvatskih branitelja zajedno sa svojim partnerima ima ogromna iskustva i znanja i to će biti pravac. Ono što je sigurno da pomoć koju vlada pruža od početka da je cijenjena, to ste mogli vidjeti iz odluke, odnosno iz informacije koje je premijer danas dao, a to je iznos koji smo dobili od Sjedinjenih Američkih Država, iznos od 140 milijuna dolara koji će biti utrošen na određene materijalne resurse, među njima su tu i helikopteri, i na taj način mi ćemo dalje nastaviti obnavljati vojsku. Iz toga se jasno vidi da ovo što ste htjeli postaviti u svom pitanju, da smo dobro razumjeli i Amerikanci i Ukrajinci. I na engleski. I na engleski. Je li bio popravni iz engleski? Molim? Je li bio popravni iz engleskog? Zašto to sad bitno, o čemu je bio popravak? Ja to sam već volio iskomunicirati tu temu. Prije 30 godina nečem pričam. Znači, kad mi pričate prije 30 godina o nečemu, znači da imate problem što ne možemo danas ništa naš da Banožić radi krivo. To je teza. Tako da, evo, jednostavno, ne želim uopće to komentirati na način kako se postavlja pitanje. Ajmo razgovarati o ovome što se sada događa. Vidimo da Hrvatska vojska doživljava proces modernizacije i obnove Hrvatske vojske, da su neki koji me napadaju najviše na temu ovakvog pitanja koje vi sad postavljate, bili revni ili se trudili više u svom mandatu, ja sam siguran da bi materijalni resursi Hrvatske vojske bili puno bolje stanje. O kome sada govorite? Govorim upravo o predsjedniku Milanoviću koji je svako malo na tiskovnom postavlja ovako pitanje i onda se dogodi trenutak kada imate tremu, jer bilo je prirodno s obzirom na broj novinara koji je bio tamo i pitanje koje se postavljalo, i izvadi se početak izjave na kojem može zadrtati glas, probutati slovo. Ali to je ok, sve u redu, ali ne znači da možete podupirati temu Milanovića koji je gurao u javnosti na ovakav način. Dakle, pitanje Ukrajine je ono što je prenešeno u svim ukrajinskim medijima, a to je da snažna podrška Hrvatske, da oni to cijene, da cijene nas vide u budućnosti i kao partnere,
u bilo kojem smislu i da mi trebamo promatrati na takav način. Osobito što cijene žrtve koje smo podnijeli za vrijeme domovinskog rata.